10 sati i 17 minuta. Dobar dan, žele vam Branimir Židov, Darko Radmilović i Dubravka Družinec Ricijaš i netko tko je u ovom trenutku s nama na telefonu, akademik Davor Miličić. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro i vama i slušateljima. I kad kažemo oživi me, ajmo, imate svojih 5 minuta. To je dakle jedna kampanja čiji su nositelji Zaklada Hrvatska kuća srca, Hrvatsko kardiološko društvo, studentska udruga STEP, naravno tu je i poglavarstvo grada Zagreba. To su dakle nositelji ove akcije, a ona ima za cilj upozoriti naše ljude, naše građane o tome kako je nagla srčana smrt nešto što se može dogoditi svakome, budući da je to pojedinačno gledajući najčešći uzrok smrti uopće. Svakoga sata u Hrvatskoj jedna osoba umire zbog naglog srčanog zastoja. Prema tome 9.000 ljudi godišnje u Hrvatskoj umire zbog nagle srčane smrti. Ako se ona dogodi izvan bolnice, a najčešće je to tako, jer naglu srčanu smrt ne očekujemo, ali vi znate da se ona može dogoditi i vrhunskim športašima, da se vrlo često događa rekreativnim športašima koji su na izgled zdravi, da se katkad događa i mladim ljudima za koje se ne zna da boluju na srce i da se naravno događa u sklopu katkad i prve manifestacije akutnog infarkta miokarda i različitih drugih akutnih stanja u kardiologiji. Dakle, želimo upozoriti na to da je nagla srčana smrt nešto što je vrlo česti uzrok smrti, najčešći uzrok smrti u nas, a i u svijetu, i na činjenicu da se osobama koje su doživjele akutni srčani zastoj može pomoći tako da im se spasi život, odnosno da im se bitno poveća šansa preživljavanja ako ih se počne odmah oživljavati. Mi imamo vrlo konkretne statističke podatke koji nam kazuju da u Hrvatskoj osobe koje dožive srčani arest izvan bolnice se ne uspijevaju oživjeti u postotku većem od nekoliko postotaka do maksimalno 10%. U zemljama gdje su osnove srčano-žilnog oživljavanja dio opće kulture, općeg obrazovanja, ti podaci su mnogo bolji. Recimo u Nizozemskoj 40% pacijenata koji dožive srčani arest izvan bolnice biva uspješno oživljeno i transportirano u bolnicu s očuvanim funkcijama mozga i s očuvanom cirkulacijom. Rekli ste 40%, je li tako? A kod nas? A kod nas ispod 10%. Ispod 10%. Mm-hmm. Da. Evo kao jedan dramatičan primjer i kao nešto što ilustrira koliko je ova kampanja važna je jedan iznimno tužan događaj koji nas je zapravo najviše potaknuo na ovu kampanju. Prije nekoliko mjeseci jedan mladi dječak, odnosno mladić, 19 godina, je vježbao u jednom zagrebačkom fitness centru i srušio se zbog akutnog zastoja srca. Nije se znalo da on boluje prije toga. Hitna pomoć se čekala otprilike 8-9 minuta, što je zapravo brzo, no međutim, nakon što je došla hitna, nakon što je poduzela defibrilaciju i započela dakle sve ono što ulazi u osnovnu reanimaciju, on je dovežen na Rebro i uspostavljena je bila njegova cirkulacija, međutim već je bilo došlo do nepovratnog oštećenja mozga. I taj dječak je nažalost umro, kao i mnogi drugi diljem Hrvatske koji nisu bili promptno oživljavani. Hitna pomoć dolazi razmjerno brzo kad je pozovemo u takvim situacijama. Dakle, ona dolazi, postoje podaci u gradskim uvjetima za 10 minuta, 12 minuta, u ruralnim sredinama otprilike za 15 minuta, ali to je daleko prekasno ako se prije toga nije ništa poduzelo. Prema tome, ono što se mora poduzeti odmah jest ustanoviti da je osoba prestala disati i da joj ne radi srce. Nakon toga odmah pozvati hitnu pomoć ili zamoliti nekoga da pozove hitnu pomoć i prijeći na reanimacijski postupak. Dakle, to je ono od čega zapravo ne bismo smjeli odustajati i što bismo mogli i trebali svi znati. Osnove reanimacije su vrlo jednostavne. Riječ je o masaži srca ili, ako je osoba iole motiviranija da zaokruži tu temeljnu reanimaciju, onda je to još i
umjetno disanje. Ali naša poruka je da je i masaža srca koja se nauči vrlo jednostavno, vrlo često dovoljna da osobu održimo na životu dok ne dođe hitna pomoć, odnosno dok ne dođe neki educirani laik koji će moći izvesti defibrilaciju vanjskim defibrilatorom i onda nastaviti reanimacijski postupak. Kritične su prve minute, dakle nakon svake minute šanse za preživljavanje se drastično smanjuju jer dolazi do nepovratnog oštećenja mozga. Vi možete uspostaviti cirkulaciju, ali tu osobu više ne možete povratiti k svijesti, odnosno k onome što nazivamo život, zato što je mozak nepovratno oštećen činjenicom da nije bilo krvotoka. Dakle, doktore Miličiću, bez obzira što možda nismo vični tome, što možda nismo vježbali, što možda nismo od polaganja, ne znam, u osnovnoj školi ili u autoškoli radili masažu srca, manje ćemo pogriješiti, probamo li to napraviti, nego li da ne napravimo ništa? Apsolutno, ali treba znati što i kako napraviti i tome služila naša kampanja. U svim kinima Cinestarovim se tijekom ovog mjeseca, tijekom listopada, kao predigra svim filmovima prikazuje spot koji smo snimili radi ove kampanje, gdje se tako prikazuje jedna animacija, princeza umire, doživljava naglu smrt, dolazi princ, evidentira da princeza ne diše, da nema pulsa i onda je počne oživljavati i onda princeza oživi. Jel? Dakle, jedna atraktivna priča koja naše građane može potaknuti da o tome razmišljaju i da se nauče ispravno, barem ako ništa drugo, onda masirati srce. U tom spotu im i prikazuju na koji način se to može učinkovito obaviti. Jel? Onda smo diljem Hrvatske organizirali javna okupljanja, to je već je bilo u Rijeci, u Splitu, u Zadru. Sada u subotu 18. je središnje događanje u Zagrebu na Cvjetnom trgu i bit će zadnje u ovom mjesecu u Splitu, gdje se demonstrira reanimacija, dakle gdje se demonstrira masaža srca i umjetno disanje, poglavito to, manje inzistiramo na vanjskoj automatskoj defibrilaciji jer to je ono što obavlja hitna pomoć, odnosno laici koji su educirani za reanimaciju. Prema tome, na tim okupljanjima javnim je prilika da građani još malo o tome čuju, da se informiraju, da se educiraju i da onda se počnu javljati na tečajeve iz reanimacije za laike koje će naša zaklada organizirati kako bi što više ljudi naučilo te elemente reanimacije koji doista mogu spasiti mnoge živote. A naš krajnji cilj je naravno nagovoriti Ministarstvo znanosti, športa i prosvjete da reanimacijski tečajevi postanu dio općeg obrazovanja, je li to u završnim razredima osnovne škole ili u srednjoj školi, to je naravno nešto o čemu se može raspravljati, ali mislimo da se treba ugledati u ove visoko razvijene zemlje kao što je Nizozemska, kao što su skandinavske zemlje, gdje je doista osnovno znanje o reanimaciji dio opće kulture. I sad dok razgovaramo, u podlozi imamo neke aparate, vi ste negdje u ordinaciji, negdje ste... Ja sam u intenzivnoj kardiološkoj jedinici. Da, pa evo, ispričavam se što nije potpuna tišina. Ne, sjajno. Hoću samo reći, podloga nije naša, podloga je vaša. Dakle, dobro je bilo. Akademik Davor Miličić je bio s nama. Hvala vam lijepa, ponovimo još jedanput. Ruka preko ruke i koliko puta, to su dakle, nova saznanja. Pritiskom korijena dlana na sredinu prsne kosti, utiskivanje otprilike 3 cm u dubinu, 100 u minuti. Ako upuhujemo zrak, onda 30 utisaka prsne kosti, 2 upuha i onda se tako izmjenjuje 30:2. I ne treba odustati. Ne treba odustati ni pošto. Čekati dok ne dođe hitna pomoć. Tako je. Akademik Davor Miličić je bio s nama. Hvala vam lijepa. Vi dalje na svoj posao. U 12 sati vas očekuje još jedna lijepa obaveza. To je
promoviranje, inauguracija novog rektora. Tako je. Zato smo malo brzo vas pomaknuli na ovih 10 sati. Do slušanja, bilo mi je drago čuti vas. Puno hvala, pozdrav svima, doviđenja.